Spektakularan doček brončanih rukometaša u Zagrebu osobno im čestitali i predsjednica i premijer. Glumci protiv ministra. Iz Hrvatskog društva dramskih umjetnika iščlanilo se 50 glumaca. U Slavoniji nesreća autobusa s 20 učenika u Generalskom Stolu. Dijete se utopilo u jami. Britanci dopustili genetsku modifikaciju embrija. Javno strahuje od takozvanog dizajniranja djece. Gledate Dnevnik Nove TV. Večera su s vama Romina Knežić i Petar Pereža. Poštovani Poštovani gledatelji, dobra vam večer, ostanite s nama. Evo što izdvajamo iz Dnevnika. Plenković predstavio program svoje vlade. Glavni ciljevi: gospodarski rast, radna mjesta, demografska obnova te društvena pravednost i solidarnost. U Saboru traje rasprava o povjerenju novoj vladi. HNB mora udruzi Franak dostaviti podatke o nezakonitostima u provedbi konverzije kredita u švicarskim francima. Las Vegas spreman za posljednju debatu Donalda Trumpa i Hillary Clinton. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, ovo je RTL danas. Vlada na odlasku dala zeleno svjetlo za 2 strateška projekta. Stručnjaci upozoravaju, više nemaju mandat za takve odluke. Doznajemo, uskoro bi i hrvatski državljani s prebivalištem u inozemstvu mogli na transplantaciju u Hrvatsku. Nizozemci tvrde, malezijski zrakoplov iznad Ukrajine oboren je raketom koja je stigla iz Rusije. Ponovno nasilje na hrvatskim ulicama. U Splitu žena ubijena u rafalnoj paljbi, muškarac ranjen. Donosimo ispovijest Ivana Klasnića. Umjesto na terenu bori se u bolnici za još jednu životnu priliku. Dobar večer, 22 su sata, ja sam Sandra Križanec, a ovo Dnevnik N1. Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Gledate N1 Info. Ovo su najvažnije vijesti iz regije i svijeta. Premijer Srbije Aleksandar Vučić potvrdio vijest da su djelatnici srbijanskog veleposlanstva ubijeni u zračnim napadima SAD-a. Kamerun objavio datum referenduma. 23. lipnja Britanci odlučuju ostaju li u Europskoj uniji. Unutarstranački izbori u SDP-u sve se jače zahuktavaju, a u kampanji najoštrije sudjeluju primorsko-goranski župan Zlatko Komadina i aktualni šef stranke Zoran Milanović. Lijep pozdrav iz našeg zagrebačkog studija, ovo je Al Jazeera, ja sam Adnan Rondić. Haški tribunal oslobodio Vojislava Šešelja svih tačaka optužnice. Vojislav Šešelj je po izricanju ove presude slobodan čovjek. U Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini razočarani oslobađajućom presudom.
U Banjoj Luci uhapšeno 10 osoba zbog malverzacija u Bobar banci, bankarski sektor oštetili za 65 milijuna eura. U nastavku vijesti pogledajte. Izbjeglice i dalje odbijaju napustiti domeni na granici sa Makedonijom. Okolni kampovi poluprazni. Predsjednik